أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد, zahvaljujem se Allahu subhanahu wa ta'ala na počašćenom dini islamu. Molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nam olakša da vidimo istinu istinom i da je kao takvu slijedimo, a da vidimo zabludu zabludom i kao takve da je se klonimo. Salavat i salam donosim na Allahog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve mu'mina sunnjega dana. Moje večerašnje riječi i obraćanje će biti posvećene jednom tekstu i pojedinim komentarima u kojem sam ja vidio koristi da se o tome progovori, pošto smo mi pri kraju mjeseca decembra po gregorijanskom kalendaru i aktuelna tema je kod svih nova godina, kod nekih je aktuelna u kojem supermarketu je jeftinije meza i alkohol, pa da se tamo naveliko kupi. Kod nekog pak je aktuelna zato što se brine za stanje svoga naroda shodno svojim mogućnostima, pa razgovara sa svojim komšijama i pokušava im reći da muslimanima nema mjesta u slavljenju nove godine. Ja sam napisao na jednom portalu tekst čiji naslov i uvodni dio je, mogu ovako reći, pozitivno provokativan, gdje sam čestitao svim muslimanima za novu godinu njihovu čvrstu odluku da neće proslaviti novu. I čestitao sam svakom pametnom roditelju koji neće dozvoliti svome sinu i svojeg čerki da odu sa društvom i da se izurlaju tu noć. Također sam čestitao svakom mladiću i djevojci koji će odbiti poziv svojih prijatelja i prijateljica da se sakupe i da tu noć, niko od njih sigurno, adekvatno, ne znajući zbog čega, međutim poznato pravilo da svi Turci tu imali muja, da se izurlaju, da se iskaču i da na jedan transparentan način pokažu kako se može biti nenormalan. Tu noć koja je za par noći, mnogo će beba da uplače zato što neće moći čitavu noć da zaspe zbog petardi, automatskih puški po selima pogotovo i pištolja koje će se ispaljivati iz kuće nakon što otkuca 12:00 AM. U tom trenutku kad bi ti imao priliku da priđeš tom jednom razdraganom takvom insanu i kažeš mu ljudno što pucaš, pa kaže svi pucaju pa ja pucam. Ako je to mjerilo za slavlje, Allah subhanahu wa ta'ala je dao muslimanima da se s pravom dva puta u godini provesele, da dane Bajrama učine danima jela i pića, veselja, čestitki, zikra i tako dalje. Zbog čega proslava? Proslavlja se nakon nečega što si pozitivno finiširao, što si završio s hajrom. Allah je s mudrošću dao da dva Bajrama budu nakon dva velika ibadeta. Prvi je Ramazan, koji ako čovjek isposti nadajući se Allahovoj nagradi, vjerovajući u Allaha, Allah će mu oprostiti sve grijehe. Pa se insan obraduje i bude mu lijepo, prvo što se lahko osjeća nakon nastupanja Bajram namaza, osjeti lahkoću svojim prsima, riješio se svojih grijeha, riješio se belaja koji je radio u protekloj godini. A drugi Bajram je proslava nakon hadža, nakon najsvetijeg ibadeta, hodošćašća svete Kabe, gdje muslimani čitavog svijeta dokažu da su muvahidi, da su predani Allahu i da se njemu samo pokoravaju. I to slave i oni koji su otišli, oni koji nisu, zato što se suosjećaju sa njima i u tim danima kolju u kurbane, prinošeći žrtvu svome gospodaru. A za novu godinu, ko je uradio ili šta se uradilo pred novu godinu pa da se za novu godinu urla? Pa da kažemo da je propisano, ne samo da je dozvoljeno, da je propisana nova godina. Samo ono što se radi u novoj godini je dovoljno da se ona nikako ne obilježava. Koliko se alkohola popije, koliko ljudi dušu izgubi, koliko djevojaka, koliko mladića, koliko ovoga onoga da ne nabraje. Zato sam ja čestitao muslimanima i onda sam dobio komentar da je moj tekst protkan mržnjom prema drugima. Da na ovakav način i ovakav nekakav stav prema novoj godini i savjetovanjem muslimana da ne obilježavaju novu godinu jer je to kršćanski praznik koji su oni izmislili i nema veze sa din islamom i sa našom tradicijom, ama baš nikakve. Kaže da na ovakav način ne može suživot. Znači sa nama koji ne obilježavamo novu godinu, mi nismo sa suživotom sa našim komšijama. Ja to jutro kad sam napisao taj tekst, dvoje komšija pravoslavaca iz mog komšiluka nema autobusa taj dan, kasnije ja ih odvezem na jednu destinaciju, sjedu sa mnom u auto, pozdrave se, komšija šta ima, hoćeš nas, nema autobusa, rekao, aj sjedite sa mnom, ja ću vas odbaz gdje god hoćete. Razumijete koja je tu sad kontradiktornost? Taj čovjek koji je napisao taj komentar, ja sam ubijeđen da je on negativno neelektrisan na sve što se zove proislamsko, sve što se zove hajde da budemo muslimani kako treba. Ja vam garantujem da ako je čovjek musliman kako treba, da to nije jednako, ja ne želim ni sa kim drugim. Bože sačuvaj. Pa Allah u Kur'anu kaže, ako smo mi da prikrijemo Allahove ajete, vama su dozvoljena njihova jela, a njima su dozvoljena vaša jela. Što je Allah rekao, a njima su dozvoljena vaša jela? Pa da ga zovniš, da ga nahraniš. Meni je dovoljno kao musliman da znam da je meni moje halal od mog brata muslimana. Pa mi je Allah rekao da mi je dozvoljeno od onih koji su sljedbenici knjiga, kršćana i židova, da mi je dozvoljeno njihovo meso da jede. Da kad te komšija kršćanin pozove, da pojedeš kod njega, da se odazoveš. Pa onda Allah kaže, a i vaša je hrana i vaše meso je halal njima. Da kaže muslimanima, zovni svog komšiju na kahu. Mi to znamo. I mi želimo tako. Ali nemoj sad da odmah idemo na tu temu ko nije želio tako i ko ne želi na takav način da živi sa muslimanom. Evo vam hiljade dokaza. Krenite samo gdje god su muslimani došli i ostali da žive. Sigurno jedan postotak, dobar postotak, u nekim zemljama i nekoliko milionski žive i dan danas hiljadu i više godina ljudi koji su kršćani ili su pravoslavni ili katoličkog opredjeljenja kršćanstva. I nikakvih, ama baš nikakvih problema nemaju u tome što žive sa muslimanima. Da Allah subhanahu wa ta'ala je dozvolio da se mi muslimani, muškarci vjenčajemo sa ženama od sljedbenika knjiga, znači sa njihovim kćerkama, sa djevojkama koje su kršćansko-židovskog ubjeđenja. Baš iz tog nekakvog takve veze suživota i mogućnosti da se živi zajedno. A i sam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je imao u Medini Židove kao komšije i živio sa njim. Međutim, ova tema odnosi se na muslimane, na našu tradiciju. I mi čim kažemo ovo nije od naše tradicije, odmah se daje nekakva slika da mi ne želimo suživot, da mi ne poštujemo drugo. Pa dobro, kad su oni rekli svojoj djeci u crkvama, hajte vi na Bajram, hajte vi malo u džamiju na džumu, pa klanjajte tamo. Neće niko to reći. Neće niko spomenuti da stotine djevojaka u Egiptu se muče, neke su i podlegle nakon mučenja zato što su primile islam, bile kršćanke po crkvi. Pa kad primi islam, babo je uzme, kad sazna, stavi u crkvu pod ključ, ili će da se vrati u kršćanstvo, ili će biti tučena, sve dok ne ispusti dušu. Ali svako zna navest tamo, ima kod muslimana onaj hadis tamo da onaj koji otpadne od islama ubija se. Kod nas toga, to je propis, ali ima li toga kod nas praktično? Ali kod kršćana, kod njih se to praktikuje. Odrekao se kršćanstva, ovdje ovamo. Odmah ganja rodbina da ga. Sa islamskog aspekta, dokazivanja i govora uleme o novoj godini, kaže Imam Zehebi, odgovarajući onome koji kaže obilježava novu godinu i ukrašava svoju kuću samo da se djeca zabavi. I to može se sad kod nas čuti. Ma kaže, nije meni do nove godine, ne bi ja to nislao, nego ja, kaže, onu jelku kupio, djeci fino, kaže, ima male djece, pa kaže, nek se oni malo zabave, hajde šta će im biti u čošku jelka, okače onih par, onih loptica, balone, kupi im djeci šta fali. Kaže, Imam Zehebi, tako on čovjek. Kaže, nema goreg stanja od onog čovjeka koji izlaže svoje žene i svoju djecu Allahove srdžbi. Kakav je to insan koji kaže, ja neću slaviti novu godinu, međutim malo radi djece. Ti u tom trenutku izlažeš svoju djecu Allahovoj srdžbi. I ti si preči ko musliman da se naljutiš na one koji kažu Allah ima dijete. Pa što? Zato što Allah kaže u Kur'anu i samo što se nebesa ne strovali. Kad oni kažu Allah ima dijete. O nebesima krivo, čije da se sruši. Također imam Zehebi prenosi i predaju od Abdullah ibn Amra, koji je živio sa kršćanima u Egiptu. Kaže da onaj koji od muslimana obilježi novu godinu i zakiti svoj kvart ili svoju kuću, svoju mahalu sa ukrasima, merdžanima tokom nove godine i preseli u takvom stanju. Nakon toga, prije nego što se je pokaju Allah subhanahu wa ta'ala od tog čina, bit će na sudnjem danu proživljen sa kršćanima. Neće biti proživljen sa muslimanima. Eto šta će muslimane za novu godinu, da se drži svoga dina islama. I da se on ne brinu za suživot, mi smo za suživot i to smo pokazali. Nije ovdje Mujo ni Mustafa 20 godina, nego 550. Molim Allah da ove riječi budu od korist svima nama. Još jednom čestitam svakom muslimanu za novu godinu koji neće proslaviti. Novu godinu koji će ostati svojim porodcama, čuvati svoju tradiciju, din i islam, svoju čast, svoj obraz, svojih kćeri, svojih sinova, i koji će na jedan fin način reći svojoj djeci, djeco naša, nije ovo naše. Ovo urlanje i plašenje beba i starih ljudi, i skakanje i izluđivanje, i onda da se svako plaši po ulicama, šta će se desiti nakon 12 kad se oni ponapijaju, izađu napolje, to nije naše. I ja ću biti najsretniji onog dana kad nijedan musliman u Bosni i Hercegovini ne bude to slavio i kad svi ostanu u svojim kućama i kad ne bude onog novogodišnjeg programa. Molim Allah da nas pomuni u svakom hajru. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.